1, 2. Halo, molim vas, voda mi je prodrla u studio, cijeli kvart je pliva, priča se da je tu neka brana koja bi se mogla otvoriti ako... Šta kažeš te? Vodoopskrbu i odvodnju, dobro, vi ćete me spojiti, okej, okay, hvala. Dobrodošli u vodoopskrbu i odvodnju, službu za korisnike. Za promjenu vodomjera pritisnite 1. Za prijavu kvara na vodomjeru pritisnite 2. Za prijavu stanja na vodomjeru pritisnite 3. Za ugradnju digitalnog vodomjera sa samodojavom pritisnite 4. Za puknutu vodovodnu cijev u dvorištu pritisnite 12. Za puknutu vodovodnu cijev na ulici pritisnite 13. Za puknutu vodovodnu cijev u susjedovoj kući pritisnite 14. Jebaš mi sve mi. Za začepljenje kanala pritisnite 55. Za babe u kanalu pritisnite 56. Šta? Za začepljenje vode u bunaru pritisnite 57. Za radu u bunaru pritisnite 58. Radu u bunaru? Pa koji k***? Ako vam vuci piju na izvoru vodu, pritisnite 98. Ako imate vodu u koljenu, pritisnite 99. Ako trebate podizanje brane uslijed poplave, hvala, pritisnite 90. Ostanite na liniji do javljanja prvog slobodnog agenta. Poštovanje, Zdenislav pri telefonu, kako vam mogu pomoći? Mrlakenštajn. Znate što je Mrlakenštajn? To je, znate tko je Mrlakenštajn? Nećete nikad pogoditi. Nikad. Ako googlate, onda ćete vidjeti da je Mrlakenštajn slovenski naziv za Lorda Voldemorta, glavnog antagonista serijala, knjiga i filmova o Harry Potteru. Ne znam kako Harry Potter u slovenskom prijevodu nije svaki put prasno u smije kad čuje ime svog nemezisa. Okej, okay, ubio mi je starce i osudio me na život s debilnim onim Dursleyevima, ali biti najmoćniji mag u povijesti i nazvati sam sebe Mrlakenštajn, kakav si ti debil Mark Marvolo Nielstein? Da, sad kad je Mrlakenštajn, morali su mu i njegovo prvotno ime promijeniti u Mark Marvolo Nielstein umjesto Tom Marvolo Riddle, da bi ona A.M. Lord Voldemort premetaljka iz druge knjige uopće funkcionirala. Siguran sam da si je prevoditelj prve knjige opsovao strinu kad je vidio da će morati funkcionirati premetaljka i na slovenskom. Ispričavam se, malo sam zabrazdio. Dobro večer i dobrodošli u 213. epizodu Prime Time-a. Meni treću za redom, pa sam malo prošvikao. A Ivan je vruće za mozak mi je žvaka, nemam pojma što sam uopće napisao u scenariju emisije. Temperatura zraka je toliko visoka da mislim da se računa kao simptom korone i nadam se da će capak taj vreli zrak uskoro poslati u samoizolaciju. Da, malo smo sad pod udarom toplinskog vala jer tako to ide. Nakon poplave dođe sunce da te dokrajči ako već pandemija, potresi i poplave nisu. Ali kako reče gradonačelnik Bandić, nije to tako strašno s poplavama bilo. Potop biblijskih razmjera, tako bi se najbolje moglo opisati ono što se dogodilo sinoć u središtu Zagreba, a kako je sve uslijedilo nakon nepogoda kao što su koronavirus i potres, asocijacije na religijske motive sasvim su na mjestu. Ilica koja je postala bujica koja nosi sve pred sobom, poplavljeni su terenski prostori, podrumi, Klaićeva bolnica, muzej za umjetnost za obrt, podvožnjaci poput bazena, u samo nekoliko sati glavni grad je plivao. Mi stao u vodu, glava na cijelu. Ilica se pretvorila u bujicu! Pa ne vidim nigdje hobit voditelja kako širi desničarsku propagandu, zahvaljuje Vojislavu Šešelju i kokainom plaća kurve, ali kao metafora zagovnjene vode što teče i uništava sve pred sobom, a u kojoj se među svim tom smeđem talogu nađe i ponešto bijelog, to mogu priznat kao bujicu.
Ali osim što nakon svakog nevremena svane sunce, tako u Hrvatskoj nakon svake katastrofe krene omiljena igra u kojoj svi sudionici pobjeđuju, igra se zove To nije moja odgovornost. Dvije noći nakon ovih prizora, mještani Trnja svoj bijes iskaljuju na predstavnicima Hrvatskih voda. Je li ta voda otišla kad smo mi to otvorili? Tako je, tako je, bravo te. Ljudi, u deset minuta je nestala voda. Uvjereni su da bi došlo do potpune katastrofe da tri heroja nisu provalila u ustavu kojak, otvorili odvod i pustili vodu u Savu. Je li šak kad je izbilo vani kante unutra? Ovo je kriv za obratan slučaj. Ustava je naša, priznaju Hrvatskim vodama, ali nismo mi krivi, već je grad Zagreb, jer zadatak Hrvatskih voda obrana je od poplave rijeke Save, ne oborinskih voda. Ali u onom trenutku kad su vidjeli da voda izlazi i zapravo će ugroziti ove kuće, i očito je ugrozila, trebalo je nazvati Hrvatske vode ili centar 112 koji raspolaže sa svim podacima, tražiti Hrvatske vode. Plješći, zaplješći si na dobro obavljenom poslu, a ljudi su očito debili, cijeli kvart, nitko nije nazvao 112, sigurno. Zvali su 95 da čuju koliko je točno sati, neki su zvali tarot, jer u to doba ide tarot na televiziji. Pa da pitaju crvenog maga i ekipu kad će prestat poplava, ali nitko nije zvao 112, tko s vodom do koljena zove 112? Aj, super mi je ovo vrsno odigravanje, To nije moja odgovornost, između Hrvatskih voda te vodoopskrbe i odvodnje. Hrvatske vode, ako sam dobro shvatio, tu su da nam voda ne uđe s prida. A kad ono voda nam ušla sa zada, što je kao odgovornost vodoopskrbe i odvodnje? Ljudima se uništavaju životi, a gospoda se svađaju oko toga čija je voda. Stvar koja može spasti živote i imovinu, to je ta brana, je pod ingerencijom državnog poduzeća. Ali idiotima neće past na pamet da prate tu svoju branu i aktiviraju u slučaju opasnosti, jer ih gradsko poduzeće nije obavijestilo o tome da aktiviraju svoju branu. Ustavu Konuščak trebale su otvoriti Hrvatske vode, ali u tome ih je trebalo obavijestiti vodoopskrba i odvodnja, oko 1200 zaposlenika, tako da Hrvatske vode, oko 900 zaposlenih, mogu tražiti nalog od tvrtke kćeri, hidrotehnički objekti, oko 200 zaposlenih, a na kraju su Trnje spašavali građani, zbog čega je jedan od njih uhićen. A to su oni koji jedini popuše u igri, To nije moja odgovornost. Hrvatske vode usto su podnijele kaznenu prijavu zbog provale. Tihomir je zaradio i prekršajnu zbog svađe s policajcem, no nitko od tri trnjanska heroja ne mari za kaznu. Ovo čekujem, a sad kad će s tim biti, vidjet ćemo. Je li vam žao što ste onda to učinili? Ne. Pa kad bi bilo žal, pa spasili smo doma koja smo spasili pol kvarta tu, najmanje. Mi smo zvali 150 brojeva da neko dođe, taj osjećaj bespomoćnosti tu izaziva ovu reakciju koju smo mi napravili. Znači idemo onda uzeti stvari u svoje ruke. Je, pa kaj, dečki, pa ne može to tako, pa reda mora biti. Ovo nije anarhija. Ako ćemo stvari uzimati u svoje ruke, još bi mogla početi funkcionirati bez 1200 zaposlenih u vodoopskrbi i odvodnji, 900 u Hrvatskim vodama i 200 u hidrotehničkim objektima. I di smo onda sa svim tim nezaposlenim nesposobnjakovićima na Zavodu za zapošljavanje? I ne samo oni, nego i gradonačelnika bi nam neki poslali na Zavod za zapošljavanje. Ja znam da su neki upregnuti, da bi najrađe da nema Bandića, ali ćete se načekati još da se riješite Bandića. To je moj komentar na Daliju Oreškoviću i vaše pitanje. Zašto vama moja ostavka znam? Zato što je to pa, moj ostavku će građani u petom mjestu iduće godine. Pa svi se mi nadamo da hoće građani tu ostavku odraditi za tebe, jer kao što smo vidjeli iz primjera ove brane, kad hoćeš da se nešto napravi, moraš to sam napraviti. Izaći na izbore i smijeniti štetočinu. Ipak poznavajući ga, znam da će još jednom zadnji put pokušati dočepati se fotelje gradonačelnika. I naravno da će pritom opet nastradati brdo gradskog novca na kampanju, pa evo, smislio sam za gradonačelnika Bandića način da uštedi novce. Mislim, znam da on nikad nije bio od onih koji vole uštedjeti. Pogledajte mu samo kuhinju od 50.000 eura. Mislim, za te pare nadam se da ta kuhinja sama nešto skuha, a i da je raspoložena za seks kad vaš suprug ili supruga baš nisu. Pa iako nije štediša, Bandić bi mogao uštedjeti na predizbornim spotovima. Jer hrpu toga što je obećao 2017. nije ostvario. Pa sad može jednostavno reciklirati te spotove. Drage Zagrepčanke i Zagrepčani, zahvaljujem vam na dosadašnjoj podršci i pozivam vas da zajednički nastavimo
u novome mandatu. Samo zajedno možemo ostvariti važne gospodarske projekte koji jamče punu zaposlenost i povećanje životnog standarda svih naših sugrađana. Do 2020. obnovit ćemo 5000 zagrebačkih fasada. Izađimo na izbore i glasujmo za našeg gradonačelnika Milana Bandića. 5000 fasada do kraja 2020. Nema je šanse, ali kao obećanje za 2025. sasvim dobro funkcionira. A i ovo. Do konca 2020. godine na prostoru sveučilišne bolnice izgradit ćemo novu dječju bolnicu i novi hospic. Izađimo na izbore i glasujmo za našeg gradonačelnika Milana Bandića. Djeca će i dalje morati stradavati u potresima i poplavama u Klaićevoj bolnici, ali do 2025. kad će ovo biti ispunjeno. Ljudi, bit će to, pa glasajte za Milana, pa budemo još tokom emisije puštali promidžbene blokove, šteta da ovo sve potrošimo, baš kako je predsjednik potrošio svoje strpljenje sa stožerom za civilnu zaštitu. Nije normalno da jedna grupa ljudi koji nisu birani od naroda, koji su postavljeni od vlade, pazite, čak ne ni vlada, donosi odluke koliko može biti ljudi na svadbi. Dakle, za to im trebaju posebne, trebaju im punomoć. Taj stožer je neko paratijelo koje prvo uopće nije postojalo. Što god misli o Milanoviću, ovo je zanimljivo pitanje koje postavlja. Kako vlada misli drugačije? Jedini koji može dati pravorijek je Ustavni sud. A jedini koji ima zakonsku vezu na Ustavnom sudu je predsjednik Milanović. Zašto vi niste podnijeli zahtjev za ocjenu ustavnosti? Zašto da to pitam? Zato što Ustavni sud može ignorirati, kao što u ovom trenutku ignorira 27 zahtjeva određenih podnositelja, ali vaš ne bi smio ignorirati. Zašto ne? Zato što postoji rok u kojem mora riješiti prigovor predsjednika Republike. Da, ali moj posao nije da, i to predsjednici do sada nisu radili. Tako nisu, je, nisu, radili. Ali sami ste rekli da imamo izvanredno stanje. To nema smisla. Dakle, to nema smisla da ja zasipam Ustavni sud svojim nekakvim tužbama, to rade drugi. I to što rade je znakovito. Ja sam na to upozoravao u 3. mjesecu, sjećate se? Prvi, ja. Onda jedan ustavni sudac za par dana. Ne razumijem. Stvarno ne razumijem. Eto čovjeka koji je došao da raskine s tradicijama, da odjebe protokole, da bude drugačiji od svojih prethodnika i sad kad mu se ukaže da ima ovlasti i prednosti pred ostatkom građana u ovoj zemlji u vidu da ima požurnicu na Ustavnom sudu, on kaže da on to neće raditi. Jer to nisu radili ni njegovi prethodnici. Ukaže na problem stožera i njegovih ovlasti, upozori na moguću štetu za Republiku Hrvatsku u vidu odšteta i kad treba iskoristiti položaj predsjednika, mučak. Zoran Milanović je sigurno u prošlom životu bio krava simentalka, ona što napuni kantu s mlijekom, a onda se ritne i sve raspe. U prilog tome da je bio krava ili bik, ide i to kako se fino podbadao s premijerom idućih dana zbog ovog intervjua. Tvrda kohabitacija koja se najavljivala i koja se čekala danas je i demonstrirana. Nakon što je Zoran Milanović ponovio svoje stavove da stožeru Sabor treba dati legitimitet, Plenković je odgovorio da reciklira. Rasprava se zatim povela i o reciklaži na Twitteru i o dosadi na funkciji u mandatu. Nije prvi puta da su se prepucavali javno, ali nikada do sada ovako žestoko. Meni se čini njemu malo dosadno. Nikad mi nije u životu dosadno i kao dijete sam se volio igrati sa djecom i sam, i jedno i drugo, i sad mi nije dosadno ni kad sam ljudima, ni kad sam sam. A kad mi je dosadno, uzme bicikl, podem na slijem. Pa to da tebi nikad nije dosadno i da si se kao dijete igrao s drugom djecom, a i sam je stvarno bravo. Da si katolički svećenik i dalje bi se igrao s djecom. Ovako si normalno ljudsko biće. A s obzirom na podbradak, možemo reći da već dugo nije sjeo na bicikl i otišao na Sljeme, znači nije mu dosadno. Ja mislim da mu je strašno dosadno, jer toliko grintati, inzistirati na stvarima koje smo ovdje apsolvirali, nema drugog objašnjenja. Su ni dogovorene, ni objašnjenje, nego su silom žetonske većine utjerane. Utjerali su nam ga žetoni sa zada. Meni se čini da on tek sad shvatio na kakvoj je dužnosti, pa da mu je strašno politički dosadno. Pa neko kine. Pa neka skupi većinu u Saboru, neka smanji to, neka bira u Saboru. Pa nisam se oženio za ovo. Mislim, pa i braku ima kraja. Kažem vam da mu je dosadno. Milanović je možda dosadno, a i supruga bi mu se trebala zabrinuti zbog ovoga, i braku ima kraja. Ali Plenković to toliko spominje, to s dosadom, da se meni čini da je on iskreno zavidan predsjedniku na dosadnoj poziciji koju ima.
Pozicija mu se svodi na to da na Pantovčaku odvale do daske onu pjesmu Bijelog dugmeta. E šta bi dao da si na mom mjestu? Ovdje odluku o mjerama koje će trajati još neko vrijeme mora donositi politika, ne struka, jer za ovo više nema struke. Ovo postaje farsa najobičnija. Ja sam sretan da ne moram svaki dan kao predsjednik vlade se baviti najsitnim detaljima koje radi stožer, ali to ne znači da sve što oni rade mi ne nadziremo. Kod Milanovića sad nisam točno shvatio što je farsa. Je li samo stožer ili cijela epidemija? Da nije Zoki antimasker postao? Masku ne fura još od onda kad kavu nije uspio popiti zbog proklete maske. A kod Plenkovića volim kad nam na slogove rastavi riječ nadziremo. Hvala premijeru Plenkoviću, mi smo vam i inače idioti, a najbolji pokazatelj je vaša stranka na vlasti. Pet puta smo razgovarali o tome i na telefon. Više puta smo razgovarali i ne slažemo se. Složili smo se da se ne slažemo. Pet puta ću da vam pokažem SMS poruke. Pet puta neću vam pokazati naravno, dakle to ne radim. Dakle, to radim u najboljoj vjeri. Jel pet puta ili više puta? Jel više puta više od pet puta ili je pet puta više od više puta? I kako ste se to složili da se niste složili, kada evo Milanović nije pristao na to slaganje da se ne slažete, nego inzistira i dalje da se ne slažete oko toga da se ne slažete. Teško vas je pratit. Ovo je kao Rašomon za siromašne i te SMS poruke. Daj da vidimo što si Zoran i Andri pišu u kasne sate. Kako izgleda sexting između dva tijela vlasti. A što nosiš na sebi? Samo Ustav Republike Hrvatske. Ako neko ima pravni problem, ima ovdje Ustavni sud, nekada podnesak, vlada je odgovorila na ne znam koliko točno podnesaka i Ustavni sud će donijeti svoj stav. I točka, čovjek je dosadno. A govoriti da je nekome dosadno i da je tek sad shvatio kakav posao radi, to je udar na posao, ne na mene. Ja sam isto za taj podnesak, ali mi je simptomatično kako kad premijer Plenković spomene riječ vlada, na nečijem mobitelu počne svirat melodija iz Kuma. Sretna slučajnost. A Milanović kaže da je ovo udar na instituciju predsjednika, tako da pripazimo kako se izražavamo o predsjedničkom poslu. To je jedna iznimno zahtjevna, zanimljiva i nada sve korisna funkcija. Mislim, bila bi da se netko toliko ne dosađuje na njoj. Ups. Vidjeli smo odlazak iz Okučana dok svira hrvatska himna. Onda smo vidjeli minimiziranje, minoriziranje i nesudjelovanje osim ujutro na Mirogoju bilo koje aktivnosti na Dan državnosti. Ništa. To je bilo sve. Ništa. Osim toga što je bio zajedno s nama na grobu. Je li to točno? Je. Onda smo imali ovu činjenicu da čovjek nije došao na inauguracijsku sjednicu Hrvatskog sabora. Ok, i to smo doživjeli kao njegov odabir. Za divno čudo novinari su iskopali kako se ni Franjo Tuđman nije nikad pojavio na inauguracijskim sjednicama parlamenta kao predsjednik Republike Hrvatske. I što ćemo sad Plenkoviću, a? Je li Milanović veći Tuđmanovac od tebe? Nemam ciljeve i nemam sigurno cilj na sljedećem da biti kandidat u ovom trenutku apsolutno na sljedećim izborima, jer da imam onda bi pazio na svaku riječ koju govorim. Kako to nisam radio od prvog dana, a polazilo mi je za rukom čak i neke osobne ambicije ispuniti, postati biti izabran za predsjednika, znači ipak se to može, ne? Ali da ću se ono kao epigon pognuti i kopirati što su radili moji prethodnici kad je to bilo dobro i kad je to bilo na rubu idiotizma, to neću raditi. To sigurno trenutno ne izgleda kao da pokušaš ići na drugi mandat, nego da se čitava funkcija možda i ukine, ili barem izbori za nju, a da se predsjednik bira u parlamentu. A žao mi što neće biti ponavljanje idiotizama iz prošlosti, jer to znači da otpada pjevanje na Kninskoj tvrđavi. Valjda zato jer epidemiološki nije sigurno onako razjapiti usta. Ali dečki, da vas prekinem kratko u vašoj svađi s blokom reklama za ponovni izbor Milana Bandića za zagrebačkog gradonačelnika. Drage Zagrepčanke i Zagrepčani, zahvaljujem vam na dosadašnjoj podršci i pozivam vas da zajednički nastavimo i u novom mandatu. Samo zajedno možemo ostvariti važne gospodarske projekte koji jamče punu zaposlenost i povećanje životnog standarda svih naših sugrađana. Do konca 2018. godine u cijelome gradu imat ćemo besplatan internet. Izgradnjom
Zagrebačkog centra za gospodarenje otpadom, Tikus pročišćač otpadnih voda. Stvorit ćemo uvjete za konačno zatvaranje deponije Kuševec najkasnije do 2020. godine. Izađimo na izbore i glasujmo za našeg gradonačelnika Milana Bandića. Nakon ovih uvjerljivih obećanja vratimo se nazad u kokošinjac i gledajmo pjetlove kako se i dalje kljucaju. Sad već sam se već kumuliralo 5 mjeseci, slušam i pratim te poteze. I važno je da javnost to vidi. Tako piše, da. I treba reciklirati, kao što bi rekao Plenković, koji ne razumije u stvari ono, filozofiju i plemenitost reciklaže. To je sjajna stvar. Dakle, ja ne znam je li on baca smeće kroz prozor ili se baš ono, koncentrira na reciklažu. Meni reciklaž je užasno bitna stvar. Ili da je smeća napravim dobru stvar, ne. Mislim da premijer jako puno reciklira. Kad pogledaš prošlu i sadašnju vladu, jako puno smeća je tu reciklirano. Vidi se ta ekološka svijest kod Plenkovića. Postoje epidemiološke preporuke, meni je sve jedno. Možemo ići svi na tvrđavu pa da se skupimo nas 1000 gore da budemo jedan do drugoga na 35 stupnjeva i da stojimo jedan drugome otprilike 10 cm i da međusobno si dišemo i pušemo nakon penjanja uskim stepenicama ili ćemo biti u epidemiološkoj formaciji na trgu. Kao ono u dvorištu arheološkog muzeja kad ste pobijedili na izborima pa ste se posložili u epidemiološkoj formaciji. Moj zadatak je da ja kažem šta ja mislim da je bolje. Na kraju će gospodin Plenković koji je odlučio govori dolje kraj Ražinog kolodvora, govori tamo. Da, ja to podcjenjujem u odnosu na Kninsku tvrđavu. Šta? Ja bih rekao da oni koji misle suprotno da nisu baš, da ne razumiju uopće hrvatstvo. Ajme spomenuje riječ na H i optužio predsjednika stožene hrvatske stranke da ne razumije ono što počinje na slovo H. Komunjarska blasfemija. I to pabirčenje, puštanje, brifiranje, spinjanje, meni je toga, vjerujte mi, nakon 4 godine do ovdje. Ide mi na živce, onako iskreno mi ide na živce. I mene živcira, recimo, što moram stajati ovdje na plus 30 i nositi tamno odijelo. Ali to dolazi s teritorijem, to je tako. Dakle, šta da kažem? Živcira ga, nemaš pravo da te živcira. Ne da sam nešto ljut ili nervozan, ide mi na živce jer su to trivije, banalne stvari, postoji vlada, poštuje državu, koja poštuje svoje građane. Da, to su te riječi koje imaju u pravilu 7 ili 8 slogova, tako da prosječan slušatelj nakon trećeg zaspe, a nakon toga padne u REM fazu. Dakle, šta to, kakve su to riječi? Banaliziranje, trivializiranje. Laki su malo nervozni, ali teško ih više pratim. O čemu oni ovdje uopće pričaju? Možda sam ja upao u REM fazu. Ključ je u tome da budemo odgovorni. Ako ćemo biti odgovorni, manja je šansa da se zarazimo. Ako ćemo biti lepršavi, nestašni, nehajni, neozbiljni, veća je šansa da se zarazimo. To stalno čistim ruke sa alkoholom. I zato što sam shvatio prve minute da je laktanje po uzoru na onaj češki crtić, a je to u stvari glupost jer čovjeku dolaziš na pola metra od usta. I još razgovaraš, a kad se rukuješ stojiš na 1 metar, ne? To je to. Reče on i obriše nos. Ali, dečki, svaka čast. Jest da ste bili konstruktivni kao pati mat i da djelujete kao babe što se češljaju dok selo gori, ali nije to tako loša stvar. Dobro je ovo. Trebamo tu razmjenu beskorisnih mišljenja, smiješnih stavova, proliferacija egotriperaštva, jer nema više jednoumlja. Sukobi ideja su dobri, živi, a pluralizam! A gdje je više pluralizma nego u Saboru? Ali prije toga, a riječi našeg nesponzora. Drage Zagrepčanke i Zagrepčani, zahvaljujem vam na dosadašnjoj podršci i pozivam vas da zajednički nastavimo i u novome mandatu. Samo zajedno možemo ostvariti važne gospodarske projekte koje jamče punu zaposlenost i povećanje životnog standarda svih naših sugrađana. Do konca 2020. godine na prostoru bivše tvornice Medika izgradit ćemo novi, moderni kongresni centar. Do konca 2020. godine obnovit ćemo parovni i u njega smjestiti središnju gradsku knjižnicu s 500.000 sezona. Izađimo na izbore i glasujmo za našeg gradonačelnika Milana Bandića. Kakva besprizorna, lažljiva obećanja, ali zašto ih ne obećati opet? I HDZ je obećao da će zasjedati dok ne donesu zakon o obnovi Zagreba. A taj isti predsjednik Sabora je relativno nedavno u kampanji poručio da ne zna kome bi palo na pamet da Sabor nakon što zastupnici budu izabrani ode na godišnji odmor, već da je normalno da žurno krenu s radom.
i žurno su krenuli, umorili se nakon 2 tjedna i sada idu na zasluženi odmor. Tako da znam kome bi palo to na pamet, Njonjo. Tebi i tvoje stranci. Zagreb je dobio prvo čitanje zakona o obnovi, bolje očito nije moglo, ali pojavilo se jedno zanimljivo pitanje oko obnove Zagreba. Još jedna tema, naravno obnova Zagreba. Treba li cijela država, odnosno svi porezni obveznici plaćati obnovu Zagreba? Uvijek kad su prirodne i elementarne nepogode, onda se iz proračuna ukupnog države financira obnova i javnih, ali isto tako i privatnih objekata. Tako je bilo u Gunji, tako je bilo, ako hoćete, i nakon razornog potresa u Dubrovniku 1979. godine, još u bivšoj državi. Svi su zapravo na neki način sufinancirali tu obnovu, tako da iz te perspektive treba, posebice jer je Hrvatska socijalna država i u tom smislu treba. Stranka Fokus kaže pak da je to čisti populizam, da na taj način u stvari HDZ kupuje birače. Ja se s time ne slažem. Posebice prozivati ljude zato što nisu osigurali svoju privatnu imovinu, šta onda napraviti budući da grad Zagreb nije osigurao svoju imovinu od potresa. Tako da očito da to nije bio standard, ali se slažem da ljudi koji su osigurali svoju imovinu od potresa trebaju na kraju bolje proći u ovoj obnovi. Stranka Fokus, da, eno Hujićev poster još tamo stoji na onom pružnom nadvožnjaku kod križanja Branimirove i Zavrtnice. Manji porezi, veće plaće. Jer to tako ide u životu. Vlasniku firme smanjiš poreze i onda on iz dobrote srca svoga digne ljudima plaće. Ili kako je to bilo prije par tjedana, možete kao onih 83 superbogataša apelirati na vlade svijeta da više oporezuju superbogate i da s tim plate troškove korona krize. Tu su dakako i udruženja njemačkih, francuskih i talijanskih industrijalaca koji apeliraju za veću državnu potrošnju za spas industrije, s naglaskom na EU zajmove i subvencije siromašnim članicama Europske unije, jer one ionako kupuju robu od spomenutih industrija. I nitko ne traži manje poreze, samo ova naša domaća kapitalistička sitnež. Kao zašto ljudi u centru Zagreba nisu plaćali osiguranje za svoje nekretnine? Pa neki jesu, pa su ih prevarila osiguranje jer potres nije bio dovoljno jak. Neki će dobiti novac za obnovu vlastitog stana, ali će im zgrada ostati u rušenom stanju. U konačnici, svi mi plaćamo osiguranje za ovakve slučajeve. Plaćamo porez. Naše društvo trebalo bi biti sigurnosna mreža za svakog od nas. Sustav bi, istina Bog, trebao biti pravedniji, bogati bi trebali plaćati više poreza, a ne da je kod nas glavni državni prihod PDV kojeg jednako plaćaju i bogati i siromašni. To je ono nepošteno. A ne to da se u izvanrednoj situaciji poput potresa baci pojas za spašavanje i bogatom i siromašnom. Sim da je upitno tko je to u centru Zagreba uistinu bogat, dok se podsljemenska zona koja je također pogođena, a koja skriva mnoge ultrabogate Hrvate, ni ne spominje. Nek se svima pomogne. Možda i ovoj gospođi, ako je to ikako moguće. Ova rasprava o epidemiološkim mjerama vodi se i u Saboru. Predsjednik Gordan Jandroković najavio je moguće uvođenje obveze nošenja maske u sabornici jer zastupnica Domovinskog pokreta Karolina Vidović-Krišto i dalje ne poštuje preporuke saborskog predsjedništva. Vidović-Krišto uporno odbija nositi masku u sabornici tvrdeći da preporuka saborskog predsjedništva o nošenju maske nije obvezna. Jandroković i danas apelirao da zastupnica Vidović-Krišto stavi masku, a ona inače i dalje ima usta prekrivena maramom. Ja bih zamolio zastupnicu Vidović Krišto da stavi masku, zato što smatram da niste solidarni sa svih ostalih 150 zastupnica i zastupnika, zato što ne poštujete preporuke državnih tijela, niti poštujete preporuke predsjedništva Hrvatskog sabora i ponovo vas molim da stavite masku. Gospođa Karolina Vidović, baš voli biti posebna, pa jedina u saboru fura danima šalove. To njezino šalovanje može će tražiti baš to. Šalovanje. Vi vični radu na bauštele, a siguran sam da vas dosta gleda prime time, znate o čemu pričam. Šalovanje je postupak stavljanja drvene oplate koja će pridržavati izliveni beton dok se ne posuši. Vidjeli ste to najčešće kod novih zgrada kad se stupove izljeva. E pa tako neko šalovanje za Karolinu Vidović. Predlažem da stavimo daske oko njezina lica i izlijemo beton unutra dok nije nekog zarazila koronom ili uništila još jedan povijesni trenutak u saboru.
Već je ranije određena zamjena za potpredsjednika vlade iz redova SDSS Anja Šimpraga. Zbog rasprave o Oluji sa saborske govornice ispričala svoje iskustvo iz 95. u Kninu. Tog 4. augusta 1995. imala sam tačno 8 godina. Na jednom i nebo je promijenilo boju. Danas, 25 godina poslije, ova djevojčica iz Kolone stoji pred vama. Imam samo jednu želju. Gradimo društvo slobode, gradimo zajedničku budućnost. Hvala. Zbog njenih riječi ponovno bez maske u sabornicu je utrčala Vidović Krišto. Povreda poslovnika u Hrvatskoj i u Hrvatskom saboru, službeni jezik je hrvatski. Nije tačno, nego točno. Nije 4. august, nego 4. kolovoza. Dobila je opomenu jer se nije radilo o povredi poslovnika. Upravo je ova zastupnica Domovinskog pokreta privukla najviše pozornosti u prvim danima rada novog sabora, pa je se već naziva Novi Pernar. Novi Pernar? Ne znam je li to uvreda za Pernara ili pohvala za Karolinu Vidović. Ali kakav budalast nastup, da stvarno povijesni govor djeteta koje je izbjeglo iz Hrvatske nakon Oluje, a koje je sada u Saboru drži emotivan i pomirljiv govor, čak i pljesak zaradi. Ti se zatrčiš u sabornicu, popneš se po, kako sama kažeš, stepenicama, iako su stube više u duhu hrvatskog jezika, pritom se zapuhavši, sve da bi prijavila povredu poslovnika zbog par srpskih riječi, iako poslovnikom nije propisano da se u saboru treba s ovim ili onim jezikom pričati, ali ustavnim zakonom zajamčeno svakoj manjini da u institucijama Republike Hrvatske govore svojim manjinskim jezikom. Da je bar rašalovana zastupnica išla na ispravak netočnog navoda pa kazala da nije tačno nego točno i nije 4. augusta nego 4. kolovoza, iako taj kolovoz mi je sumnjiv. Srbi za auto kažu kola, a za vlak kažu voz, tako da mi je taj kolovoz strahovito sumnjiv. I nije povijesni govor zastupnice Šimprage jedina stvar za povijest ovaj tjedan. Predsjednik Vučić razgovarao je s Miloradom Pupovcem o odlasku srpskog predstavnika na proslavu Oluje u Knin. Takvu gestu ne može podržati. Ali ni jednog sekunde ih neće optužiti da su bilo kakvi izdajnici ili bilo šta slično. Već ću se truditi da razumem. Ali ovo je već nešto malo drugačije i negdje bi dalo neku vrstu legaliteta takvom etničkom čišćenju. Potpredsjednik vlade Boris Milošević, gostujući na N1, rekao je da ima želudac za takvu gestu, no konačnu odluku još nije objavio. Za šefa srpske diplomacije Ivicu Dačića poziv predstavnicima Srba u Hrvatskoj da dođu u Knin je provokacija. Istu riječ koristi i hrvatska desnica. Mislim da njegov odlazak tamo je isključivo provokacija i to upravo ovo što se radi. Jedan reciprocitet, grubor i Oluja, što je nedopustivo. Kad su Dačić i Zekanović na istoj valnoj duljini, onda možda nešto dobro radiš. No mnogi pozdravljaju odlazak u Grubore, ali istovremeno se žestoko bune zbog vezivanja odlaska u Knin i u Grubore. Duboki čin izdaje, kaže Ivan Penava. A osovini dogovora HDZ-SDSS po principu mi ćemo vama Oluju, vi nama Grubore. Drugo ćete isto rečenici praktično izusti pojam jedne veličanstvene oslobodilačke akcije i jednog ratnog zločina koji je za svaku osudu. Akt ravan neodgovornosti, nedržavništvu, nepoznavanju cjelokupne povijesne situacije, a mogao bi imati elemente da kažem akt izdaje. Što bi trebalo biti normalno da predstavnici vlade budu u Oluji, a ne kao što je bio i Milošević kolega i Pupovac iz SDSS-a koji su bili u Bačkoj Palanci za vrijeme, znači, prošlogodišnjih proslava Oluja, oni su bili na četničkom derneku. Vučićeva reakcija na ovaj dogovor gotovo pa dobrohodna. Nijednog sekunde ih neću optužiti da su bilo kakvi izdajnici ili bilo šta slično, već ću se truditi da razumem. Ukoliko takvu odluku donesu, zašto su takvu odluku doneli? No što zapravo misli Vučić, obično izgovori i Vulin.
Ne vjerujem da je moguće da Srbin dođe na proslavu dana kad su iz Hrvatske protjerali 250 tisuća Srba, dana kad su ubili preko 2000 Srba, dana kad su na Petrovačkoj cesti pobili djecu u izbjegličkoj koloni. Ne vjerujem da je to moguće. Kada budem vidio, tek ću onda povjerovati. Do tada ostajem u uvjerenju da nema Srbina koji će proslavljati istrebljenje Srba iz Hrvatske. Ovdje su pak Penava, Sačić, Bulj i Vulin u suglasju. Zadržimo se na domaćem urodu tikve. Znači, problem je staviti u međuodnos akciju i njezinu posljedicu. Ne razumijem. Da nije bilo Oluje, ne bi bilo Grubora. A Sačić, kojem veliki nos, ako bolje pogledate, radi sjenu hitlerovskih brkova dok se pjeni za govornicom, taj Sačić slobodno nek dođe u Grubore, neka kao zapovjednik postroji specijalce koji su očistili to selo, pa nek pred ministrom branitelja Medvedom podnesu raport i konačno otkriju tko je od njih i kako ubijao starce u Gruborima. Ovako ih drži omerta već 25 godina. Što se potpredsjednika vlade Borisa Miloševića tiče, on je pod ogromnim pritiskom, prije svega Srba, i to kako smo i čuli od vodstva iz Srbije, ali i običnih Srba koji mu pišu grozote na Facebooku ispod njegovog otvorenog pisma, u kojem je objasnio kompleksnost života njega, kao jednog mladog Srbina, koji je u Hrvatskoj doživio to da živi u Šibeniku, koji granatiraju njegovi sunarodnjaci, da njegov otac bude hrvatski branitelj, da njemu tek nakon Oluje uopće daju domovnicu, te ono najgore, da mu baku ubije neki hrvatski branitelj mjesec dana nakon Oluje. Ubojica je dobio 7,5 godina zatvora, a Sveti Franjo Tuđman ga je pomilovao i odslužio samo 3,5. E sad, ako čovjek nakon svega toga može napraviti toliki iskorak, pa tko su veliki ratni heroji Dačić i Vulin da ga osuđuju? Ali lako za tu dvojicu budalaša. Žalosno je vidjeti čuti obične građane Srbije kako na ovo reagiraju. I podsjetit ću ih što sam rekao i sam sebi davno. Ni vi, ni ja ne znamo što znači biti Srbin u Hrvatskoj. Vi ste Srbi u Srbiji, ja Hrvat u Hrvatskoj. Zato ako ne možemo biti potpora, onda bolje da se suzdržavamo od komentiranja jer ne znamo kako je to. Ima ljudi koji ne žele da ovo uspije, s obje strane. Sigurno je da i u Hrvatskoj ima radikalnih Srba od Pupovca i Miloševića, koji bi rado zauzeli SDSS ili SNV, koji ne bi nikad koalirali s HDZ-om ili odlazili na obljetnicu Oluje. Takve priželjkuju Penava, Sačić, Bulj, Zekanović, Dačić i Vulin. Jer onda mogu na mržnji i netrpeljivosti graditi svoje etnobiznise. I još jedna stvar. Grozno mi je bilo vidjet kad je Antifa Šibenik iskopala fotke ubojice Miloševićeve bake. Veseli čiča, Veselko se zove, brčka se u plićaku, vješa slikice sebe s ustaškim U i Isusom, ima iskaznicu HOS-a, ali nije uspio. Taj njegov grozan zločin, pa i odvratno pomilovanje Tuđmanovo, stvarno je trebalo od Borisa Miloševića učiniti sve, samo ne čovjeka spremnog na oprost. Potpredsjednika vlade iz redova srpske manjine koji će biti zadužen za ljudska prava, koji će otići na obilježavanje Oluje u Knin, ali će postići i dolazak najdesnijeg ministra iz vlade, ratnog heroja, da dođe posjetiti Grubore, selo koje je nestalo s mape nakon groznog zločina pripadnika Hrvatske vojske. Ako se stvari u odnosu Hrvata i Srba počnu micati s mrtve točke, počnemo pronalaziti zločince i komemorirati svoje žrtve, neuspjeh Veselka, tog besprizornog hrvatskog ratnog zločinca, bit će potpun. Laku noć. Do konca 2019. godine povezat ćemo prugom Zagrebački Kvatrić sa novom zračnom lukom dr. Franjo Tuđman. Izađimo na izbore i glasujmo za našeg gradonačelnika Milana Bandića. Nemoj više živjeti Zagreb.